prometu malo majke, što je da svi dan jezite uređenje, možda da biste vi govorili te nekoliko intencije, rekli ste da su sve, da se mala majke ćeva postati pješička zona, jer se pomogu ove članici i kvacu. Da, pa to sam govorio, bit će zanimljivo vidjeti da li će Buksa, koja prodaje pića, kave i sokove, tamo napraviti terasu i koja će biti kvadratura terase i kapacitet stolova. A kao što znate, osoba odgovorna u Buksi je bila istaknuta osoba u stranci Možemo, inače predsjednica vijeća četvrti Gornji grad Medveščak. I sad imate zanimljiv oksimoron kad je u pitanju ta mala Martićeva. A to je da je ona ko predsjednica gradske četvrti Gornji grad Medveščak slala dopis da se oslobodi, odnosno zagradi mala Martićeva koja inače nema prometa, zato jer je riječ o jednom slijepom crvuljku, a mala Martićeva se nalazi na području gradske četvrti Donji grad. I zamislite tog eklatantnog sukoba interesa. Em je odgovorna osoba, barem dugogodišnja odgovorna osoba koja se promijenila, bila istaknuta članica stranke Možemo, em je još predsjednica vijeća Gornji grad Medveščak, em s pozicije svoje šalje prijedlog za zatvaranje ulice na totalno drugoj gradskoj četvrti. I mene pitate, i ja zapravo vas pitam, jel mislite da je riječ o pogodovanju? Jel mislite da je riječ o pokušaju da se za Buksu tamo napravi dodatan kapacitet stolova, odnosno terasa? Ja mislim da je. Ali vrijeme će pokazati i zapravo bit će zanimljivo što će iz grada Zagreba odgovoriti kad tamo se nađe terasa i kafići. Suprotno svim prometnim, usudit ću se reći, regulama, odnosno želje da se oplemeni taj prostor za pješačku zonu. Nije pješačka zona ako ćete se poticati na terasa kafića. Ne kažem da ih treba biti, ali ako se to radi samo zbog jednog kafića, u kojem je odgovorna osoba od stranci Možemo, onda je to u najmanju ruku za udara na korupciju.